informacija o zarobljenom Hrvatskom? Ne, i molim samo da mu hrvatski političari i pozeri svojim izjavama ne otežavaju poziciju. Drago mi je što sam ga vidio na televiziji i to mi je nekako jamstvo da će se vratiti živ. Kad su ga već pokazali, kad ga Rusi vode okolo kao trofej. I tu bi stao. Ako ne mogu pomoć, ne želim odmagati. Ali sad imamo još jednu temu s kojom ću vas morat zabaviti, jer vidim da nitko drugi neće, opozicija ne radi svoj posao u ovom slučaju. Dakle, jučer je objavljen jedan zapisnik u jednim dnevnim novinama 24 sata, do kojeg su konačno došli nakon nekoliko mjeseci kamčenja temeljem zakona o pravu na pristup informacijama. To je onaj zapisnik iz Ministarstva državne imovine na kojem je gospodin Banožić, tada ministar državne imovine, prizvao dvije visoke dužnosnice državnih imovina i maltretirao ih sat ili dva da prekrše zakon, da udare džonom na materijalne interese Hrvatske države i da ne izbace iz prostora, odnosno da ne zapečate prostor u kojem su u najmu bili nakupci neki, dakle, nisu plaćali godinama, prevaranti, varalice. Obični varalice, on se zauzimao da im se omogući nastavak djelatnosti, kao da se radi, ne znam, o škveru ili o rudniku boksita, o nečem što je od osobitog nacionalnog interesa, a ne u stvari u jednom lancu trgovaca zlatom. Dakle, ta razina gorljivosti i srčanosti kojom je Banožić pristupio zaštiti pojedinaca, poslovnih ljudi, je nešto što nam je trebalo od 1991. da smo bili tako gorljivi, a bili smo gorljivi, Srbi ne bi došli do Dunava. Čovjek se ubio da zezne državu i da pomogne nekome ko vara državu. I uspio je u tome. Rezultat, on je otišao u Ministarstvo obrane gdje radi još veću štetu. Te prostor je i dalje u posjedu tih neplatiša. Država je izgubila ono ranije i država ne ubire prihode. Ti prihode se sada vjerojatno već mjere sa nekoliko miliona kuna, jer to je centar Zagreba. Moje pitanje glasi, šta takav čovjek radi, neću reći na slobodi, ali šta takav čovjek radi na slobodi? Šta radi, a kamoli u vladi? Most, SDP, Možemo, ko je još? Hoćete otvoriti tu temu? Ja sam čekao cijeli dan. Dakle, tu je klasični kriminal. Čovjek koji nema ni autoškolu, nije doveo odvjetnika sa sobom, nije doveo pravnike, nego se obračunavao na jednom vrlo neobičan način, to moram reći, jer imam ogromno iskustvo, čudno mi je to čitati, a to je zapisnik. I tjerao dvije visoke dužnosnice jedne velike državne firme da promijene svoje mišljenje, da idu, da pogoduju prevarantima. Znate, kad netko uđe u državnu imovinu, javi se na natječaj i onda to ne plaća, to je prevarant. Dakle, tu postoji vrlo jasna namjera i svijest o protupravnosti, o deliktnom ponašanju. To su ljudi koji uživaju njegovu punu zaštitu. Dakle, ili je poslovno nesposoban, ili je kriminalac. Ja vam to stalno govorim. I ovom slučaju prijeti da naprosto uđe u nekakvu kolektivnu zastaru, da se time više ne bavimo. Moramo se s time baviti. To je stvar za DORH, to je stvar za krim policiju. Takav čovjek je napravio nekoliko takvih stvari. Podsjetimo se samo besplatnog stavljanja na raspolaganje ratnog broda Hrvatske mornarice. Bilo kome. Osim vrhovnog zapovjednika. Što odlučujem ja. Što sam koristio jednom do sada ili dva puta. To je kazneno djelo. Sa visokim stupnjem svijesti o protupravnosti. Prošlo je kao da se ništa nije dogodilo. I sada konačno nakon naklapanja imamo dokument u kojem jasno stoji da je ministar kriminalac. Kriminalac. I sad zato što je upravo odletjelo nekoliko ljudi iz vlade zbog manjeg kriminala, sad ćemo šutjeti o tome da damo malo predaha onima koji krše zakon. Pa ne možemo šutjeti. Pa taj treba odletjeti prvi. I to ne zato što je katastrofa za sustav za koji ja odgovaram. Nego zato što je katastrofa za Hrvatsku. Dakle, svatko, moja mama, moja susjeda, da ne govorim o odvjetnicima, kad pročitate taj zapisnik, sve mu je jasno.